Evo, upravo je završena sjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća gdje smo mi kao vijećnici liste Matica Bošnjačka akademik Muamer Zukorlić Muftija učestvovali opoziciono, naravno ne dajući kvorum, već kad smo se uvjerili da postoji minimalni kvorum od 18 vijećnika, pristali smo da kao i uvijek budemo konstruktivna opozicija. Naravno, ovom prilikom osuđujem opet na samom početku bahatost ljudi koji su službe Bošnjačkog nacionalnog vijeća zadužile da maltretiraju vijećnike na ulaznim vratima, jer su osim mene i doktora Muratovića svi ostali naši vijećnici malo kasnije došli na sjednicu. Tu smo imali situaciju da su hvatali za revere vijećnike Matice Bošnjačke poput doktora Envera Gicića, kao i situaciju da su nakon toga nasrnuli na predstavnika medija, na direktora jedne televizije i da su to u stvari lica koja su ovdje zadužena za neku tehničku ili bilo kakvu drugu saradnju. Protestovali smo u toku sjednice, kazali su nam da to lice koje je napravilo incident nije dakle upošljenog u Bošnjačkom nacionalnom vijeću, međutim dobili smo informaciju da je u stvari to lice gospodin Pulić, čini mi se, lični vozač vijećnika Sulejmana Ugljanina. Dakle, to je nešto što je zaista alarmantno i to je nešto što se upravo pokazuje ovoga momenta. Ja molim predstavnike medija da usnime jednu hordu od 20-ak ljudi koji apsolutno ni po kom osnovu ne trebaju biti ovdje, niti su vijećnici, niti su upošljenici Bošnjačkog nacionalnog vijeća, i zapravo su ovdje kako bi ometali, pokušali na bilo koji način da prave probleme nama izabranim vijećnicima koje smo glasovima Bošnjaka došli na ovu poziciju. Ovo je dom svih vijećnika, a nije dom ovakvi kakve angažiraju gospoda iz liste gospodina Ugljanina i koji na ovaj način se pokušavaju obračunati sa predstavnicima medija, jer i ova sjednica je nažalost bila zatvorena za medije i evo upravo u sjenci ovih nemilih događaja tekao je dalje tok ove sjednice. Kao što se donekle očekivalo, mi smo također konstatovali da nije u redu što je ova sjednica održana bez prisustva do sadašnjeg predsjednika vijeća, koji je trebao, pošto je podnio ostavku, biti prisutan i obrazložiti to na koji način i kako. I naravno tražili smo, obzirom da su ga dva puta glasali tada, ako se sjećate, da ga i sada dva puta glasanje smjenjuju. Naravno to nije prihvaćeno. Dakle, očigledno je da je ova nova struktura koja je danas izabrana opet odraz koalicionog stava Stranke demokratske akcije i Sandžačke demokratske partije, i zapravo to odražava ova slika koja je danas predstavljena, to jeste da je izabran novi predsjednik, odnosno predsjednica, i 4 potpredsjednika, oba sa obje liste po 2 potpredsjednika. Naravno, to je njihov izbor, to su njihove zajedničke vrijednosne kategorije. Ono što smo kazali i što jeste istina, da su te liste birale gospodina Đuđa i da u stvari sve ono što je do sada radio gospodin Đuđo jeste odraz volje upravo te dvije liste, da ne mogu se sada prati od svega onoga što je on zahvaljujući njihovim glasovima do sada radio sa ove pozicije predsjednika vijeća. Također vidjeli smo da su ostali slični listi potpredsjednici kao kod gospodina Đuđa. Valjda ako je smijenjen predsjednik, onda je trebao biti smijenjen i cjelokupan njegov tim. Naravno, nova predsjednica je neko koje, kao što smo kazali, iz oblasti koja nema dodirnih tačaka sa ingerencijama Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Gospođa je doktor poljoprivrednih nauka,
poljoprivreda nije u nikakvim ingerencijama Bošnjačkog nacionalnog vijeća, jer su ovdje, kao što znate, četiri oblasti zastupljene, to je obrazovanje na bosanskom jeziku, to je kultura, to je informisanje, službena upotreba jezika i pisma. Ni među potpredsjednicima nema baš adekvatnih ljudi koji bi se ovim bavili, ima jedan doktor filoloških nauka, ali orientalist. Dakle, apsolutno nemamo nikoga ko bi se bavio ovim ključnim problemom, to jeste obrazovanje na bosanskom jeziku. I apropo onoga što smo vidjeli da su već neki vijećnici koji su eto imali referencije da se bave tim pitanjem, dali ostavke, sada dolazimo u jedan poseban problem, kako će Bošnjačko nacionalno vijeće dalje da se izbori sa ovim što se tiče nastaje na bosanskom jeziku, a znamo da se ni do sada nešto, Bog zna šta, nije izborilo. Također smo vrlo otvoreno kazali da ne vjerujemo ni da će ova većina ili ova postavka jako dugo trajati, da će vjerovatno, pošto je počeo ovaj raspad, da vrlo brzo se zakazati neka nova sjednica na kojoj će se vjerovatno birati neko novo rukovodstvo i da je ovo danas samo eto odraz nekih frustracija i nečega sličnog. Ono što je dobro i s čime smo se mi kao opoziciona lista složili i pokazali da zaista uvijek svaki konstruktivan prijedlog na dobrobit svih Bošnjaka podržavamo, jeste četvrta tačka dnevnog reda, to jeste da se 28. septembar proglasi nacionalnim blagdanom Bošnjaka, obzirom da je to jeste jedan poseban datum i da se već kao takav taj 28. septembar obilježava kao nacionalni praznik Bošnjaka i na Kosovu i u Makedoniji i vjerujemo da će to konsenzusom biti na cjelokupnom životnom prostoru gdje Bošnjaci čine većinu. Također smo upozorili novu predsjednicu da ne dozvoli sebi, kao što smo do sada imali praksu, da neki vijećnik ili neka služba iz vijeća napravi neki prijedlog, pošalje svim mogućim organima i kaže da je to stav Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Dakle, mi smo puno puta bili u dilemama da li tada da reagiramo, jer stav Bošnjačkog nacionalnog vijeća može biti samo nešto što prođe ovaj plenum, to jeste zasjedanje Bošnjačkog nacionalnog vijeća, jer daju legitimitet nekom prijedlogu ili nečemu mogu samo izabrani vijećnici, a ne ovaj folklor koji nas iz sjednice u sjednicu dočekuje na vratima i koji sprovodi nasilje nad vijećnicima i sprovodi nasilje nad predstavnicima medija. Dakle, mi ćemo i u narednom periodu nastaviti da budno pratimo ono što se radi u Bošnjačkom nacionalnom vijeću. Nastojat ćemo da opravdamo svoje vijećničke mandate i da na svaki način pokušamo da učinimo što veće koristi za Bošnjake u Sandžaku i u Republici Srbiji. Ja vam se zahvaljujem ukoliko nema nekih pitanja. Kvorum je od 18 vijećnika postojavao bez nas. Tako da su fizički prisutni, niste davali kvorum? Ne, dok nije utvrđeno da imaju kvorum od 18 vijećnika, nakon toga smo mi kao vijećnici učestvovali u daljem radu Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Dakle, oni su uspjeli da imaju kvorum od 18 vijećnika i to je njihov uspjeh, njihova koalicija. To je na ivici, vidjet ćemo koliko će taj kvorum održati, ali tako je kako je. Hvala.